Dame i gospodo, stigli smo do dijela kojem ćemo proglasiti dobitnike u preostale četiri ključne kategorije. Krenut ćemo s najinovativnijim izvoznikom u 2020. godini. Naime, hrvatski izvoznici čvrsto vjeruju kako se bez inovacija i novih tehnologija dugoročno ne može konkurirati na svjetskom tržištu. Ja pozivam predsjednika Saborskog odbora za regionalni razvoj i europske fondove Marka Pavića da mi se pridruži kako bi proglasio pobjednika, a prije toga poslušajmo nominirane tvrtke. U kategoriji najinovativniji izvoznik u 2020. godini nominirani su AD Plastik DD, Altpro DOO, Kalukem DOO. A najinovativniji izvoznik u 2020. godini je društvo Altpro DOO. Pozivam gospodina Zvonimira Viduku, direktora tvrtke, da preuzme ovu zasluženu nagradu. Oni neće trebati regal za nagrade, nego sobu. A sad zajedno pogledajmo film o nagrađenoj tvrtki. Tvrtka Altpro počela je s radom 1994. godine u Zagrebu i već se 27 godina bavi istraživanjem, razvojem i proizvodnjom signalno-sigurnosnih sustava za željeznička vozila i infrastrukturu. Proizvodi tvrtke u potpunosti su razvijeni u Hrvatskoj na bazi vlastitog znanja te su dokazali svoju konkurentnost na globalnom tržištu. S dvije niše kompletnih sigurnosnih sustava za željeznička vozila i infrastrukturu, Altpro je trenutno jedan od nekoliko proizvođača navedene opreme u svijetu. Altpro je najveća privatna razvojno-proizvodna tvrtka u jugoistočnoj Europi koja radi samo za željeznicu. Jedna od prednosti Altpro proizvoda su certifikati za kvalitetu i sigurnost. Altpro trenutno zapošljava više od 180 stručnjaka u područjima istraživanja, razvoja, projektiranja, proizvodnje i servisa. Godine 2011. otvara prvi razvojno-inovacijski centar nazvan Odra 1, a 2018. godine novi razvojno-inovacijski centar Odra 2, ukupno na preko 4000 metara kvadratnih radnih prostora. Proizvodi tvrtke nalaze se u 51 državi svijeta, na 6 kontinenata, kroz razvijenu globalnu mrežu partnera. Svi sigurnosni uređaji posjeduju certifikate o usklađenosti sa EU normama izdane od strane neovisnih certifikacijskih tijela. 2020. godine Altpro je ostvario izvoz u iznosu od 90% ukupnih prihoda grupe, a ugovorenost poslova na globalnom tržištu porasla je gotovo dvostruko u odnosu na 2019. godinu. Prilagodba poslovanja pandemijskim uvjetima očituje se kroz narudžbe sustava za metroe, tramvaje i monoraile u kineskim gradovima, te puštanje prve monorail linije u kineskom gradu Wuhu. Prve isporuke istog sustava otišle su i u SAD i Egipat. Čudo rade u tvrtki Altpro. Čestitke gospodinu Viduk i njegovoj ekipi. Hvala lijepa i našem prezenteru.